Dragi gledatelji, želim vam dobar dan iz Osijeka. Grad na Dravi dom je brojnim obrtnicima. Neke od njih mi smo danas i posjetili, no donosimo vam i brojne druge priče. Danas u emisiji Obrtnik i partner pogledajte koje se prilike hrvatskim obrtnicima otvaraju na kineskom tržištu. Posjetili smo jednu od najsuvremenijih tvornica mesnih prerađevina. Vodimo vas na sajam Hrvatsko naj. Kako se mali krojački obrt tradicijom bori protiv konkurencije. Koje pogodnosti nosi nova kartica u suradnji Slovenske i Hrvatske obrtničke komore. Čim je doznao kako jedna kineska banka planira uložiti značajan novac u zemlje jugoistočne Europe, ministar Maras uputio se u Kinu kako bi im približio Hrvatsku kao odlično mjesto za investicije. Više o svemu doznala je naša Rajana Radosavljev. Kada govorimo o kineskom tržištu, koje je do sada od strane hrvatskih poduzetnika nedovoljno istraženo i iskorišteno, jasno je kako je to područje itekako vrijedno naše pažnje. Prvenstveno zbog svoje veličine, ono nosi ogroman izvozni potencijal. Posjet ministra Marasa Kini zajedno sa predstavnicima domaćih tvrtki otvorio je hrvatskim poduzetnicima brojne nove poslovne mogućnosti, te jedno veliko, ali zahtjevno tržište. Kina je kroz konkretne projekte odlučila pojačati suradnju ne samo s nama, već i sa 16 zemalja centralne i istočne Europe. Narednih 5 godina je u planu 10 milijardi dolara investicija u tim zemljama i zato je bitno da Hrvatska pokuša na neki način realizirati određene svoje projekte i kroz te investicije, jer se radi o vrlo pristupačnim sredstvima, 1% kamatne stope. Ti projekti onda dovode i određene druge investitore, druge poslove u Hrvatsku i mi to moramo na neki način iskoristiti. Iako je interes za kinesko tržište postojao i prije, po prvi se puta ove godine osnovalo formalno povjerenstvo za intenziviranje te suradnje. Mi smo krenuli sa ovim povjerenstvom. Ministar Dončić sudjeluje u radu tog, ja bih rekao, tijela stalnoga između Kine i tih zemalja, a vlada i pojedini ministri pokušavaju produbiti po pojedinim područjima ono što je u njihovoj domeni. U cilju jačanja gospodarske suradnje između Hrvatske i Kine, ministar Maras zajedno je s predstavnicima hrvatskih tvrtki sudjelovao na forumu o agrobiznisu i ekonomskoj suradnji u gradu Hefeiju u pokrajini Anhui. Između ostalih, tu se našla i tvrtka Erdutski vinogradi. Samo dva gabarita kad se spomenu da je pokrajina Anhui sa 67 milijuna ljudi, a grad Hefei da ima 5 milijuna i 700, znači dovoljno je da obradimo jednu kinesku pokrajinu pa da imamo veliko tržište. Iako su poznati kao nacija koja umjesto vina preferira ritualno ispijanje čaja, Kinezi su pokazali iznimnu zainteresiranost za naše vinare. Bez obzira što u Kini nema baš velike navike pijenja vina, ali svjedoci smo da taj standard raste, da se sve više pije vina. Na sajmu je bilo jako zanimljivo gledati kako Kinezi obraćaju najveću pozornost u biti na vino. Ovo iskustvo pokazalo je da bi kvalitetno hrvatsko vino u Kini moglo postići i puno veću cijenu. Ja mislim da su spremni platiti puno veću cijenu nego što su naši građani u Hrvatskoj. Jer zamislite, samo 10% bogatih Kineza, to vam je 140 milijuna. Naša vina su, po onome što smo tamo vidjeli, pobudila jako veliki interes, čak i konkretnih poslova. Ja se nadam da će se oni realizirati. A očekuje se da će prvi kontakti uskoro i uroditi plodom. Mi smo krenuli, znači, sa dva kineska partnera. Po dolasku u Hrvatsku poslali smo uzorke i očekujemo sad prve narudžbe. Ukoliko se na vrijeme pripreme odgovarajući projekti, i drugi bi sektori od hrvatsko-kineske suradnje mogli itekako profitirati. Vrlo bitno je produbiti i institucionalnu suradnju između pojedinih institucija u Hrvatskoj i Kini, poput našeg HBOR-a sa njihovom Exim bankom, poput našeg ministarstva poljoprivrede sa njihovim ministarstvom poljoprivrede, jer smo najavili jako puno investicija u poljoprivredu, navodnjavanje, znači to nam je jako interesantno.
Naravno, nerealno je pomisliti da možemo s našom proizvodnjom pokriti cijelu Kinu. Dovoljno je ograničiti se na jedan grad ili jednu pokrajinu. Treba odabrati neku pokrajinu koja je za Hrvatsku dovoljno velika, a istovremeno ministar Maras je osigurao dobre kontakte sa njihovim ljudima u vlasti, tako da mislim da je ta pokrajina Hui kao stvorena za Hrvatsku, da se mi tamo pozicioniramo i da taj dio Kine osvajamo. Važno je uzeti u obzir i činjenicu da na kineskom tržištu mogu proći isključivo kvalitetni hrvatski proizvodi koji imaju određenu vrijednost, a samim time i cijenu. Nema smisla boriti se s jeftinim proizvodima, jer ćemo u tom segmentu vrlo teško biti konkurentni od kineskih proizvođača. Treba ponuditi nešto jedinstveno, po mogućnosti autohtono, s čime srećom Hrvatska itekako obiluje. U sklopu programa Obrtnik i partner Zagrebačka banka je samo za obrtnike pripremila posebnu ponudu za ugovaranje poduzetničkog paket računa jedan za sve. Poduzetnički paket račun racionalniji je način poslovanja s bankom. Jedinstvena mjesečna naknada za paket niža je od naknade za pojedine usluge, a objedinjava transakcijski račun, kartice, internetsko i telefonsko bankarstvo, izvode i trajne naloge, te povoljnije uvjete za različite vrste kredita i leasinga. Paket račun jedan za sve postoji u modelima Start, Poduzetnik i partner, a svaki je od njih prilagođen različitim poslovnim potrebama. Sve detalje o posebnoj ponudi potražite u vama najbližem poduzetničkom centru Zagrebačke banke. U Hrvatskoj ima preko 1000 kulturno-turističkih manifestacija, no velika većina građana i turista nema mogućnost posjetiti veliku većinu njih. Upravo zato projekt Hrvatsko naj zamišljen je tako da objedinjuje sve hrvatsko-kulturne proizvode. U sklopu Zagrebačkog velesajma ovih se dana održavaju tri sajma koji su na jednom mjestu predstavili sve ono čime se hrvatske županije mogu pohvaliti. Razni obrtnici i turistički djelatnici iz 20 županija našli su se pod imenom Hrvatsko naj. Ovaj dio za koji sam ja zadužen, u stvari to je priča o hrvatskoj nematerijalnoj baštini, o tradiciji, o našem folkloru, tradicijskim zanatima, s ciljem da pokažemo strancima, ali da posjetimo naše ljude što sve ima u Hrvatskoj. Ako ste ikad poželjeli usporediti iste proizvode iz različitih regija, ovo je pravo mjesto za to. Jako mi se sviđa jer stvarno ljudi koji dođu mogu kupiti svakakve proizvode domaće, znači autohtone proizvode, i mogu vidjeti tradicijske obrte i stvarno se nađe svega na ovom sajmu. Bavimo se proizvodnjom suhomesnatih proizvoda uglavnom. To su tradicijski proizvodi, prvenstveno kulen i kulen seka dolaze na prvo mjesto. Bavi se isključivo prirodno kozmetikom i sve na biljnoj bazi, zapravo na eteričnim uljima i biljnim ekstraktima. Inače sam završila fitoaromaterapiju i samim tim mogu prezentirati ovakve proizvode. Neizbježno pitanje koje se pojavljuje na ovakvim okupljanjima je i isplativost bavljenja proizvodnim obrtima. Moj otac se bavi već jedno 30-35 godina ovim poslom i evo sada sam ja to počela i ja se nadam da u tim obrtima, u tim poslovima ima budućnost. Samo treba biti uporan. Mi ih moramo poticati na razne načine. Evo, besplatnim sajmovanjem, zatim poticajima, bespovratnim poticajima u svojim gradovima, u svojim županijama, i ministarstvo daje bespovratne poticaje. Tako da nisu to veliki novci, da se mi razumijemo, ali su to dovoljni novci da on preživi i da dočeka iduću godinu. Nit vodilja prilikom organiziranja ovakvih manifestacija je ideja da narod koji ne čuva svoju baštinu gubi svoj identitet. To su u stvari naši koraci koje ne smijemo zaboraviti i to svijet mora vidjeti. No uz očuvanje tradicije treba ulagati u budućnost. Ja sam do sada ulagala u svoje znanje, ulagala sam u kvalitetu proizvoda, a sad ću na etiketu. Mislim da bez znanja, školovanja, bez kvalitete ne možemo u EU ništa napraviti, a sa tim zaista možemo puno, jer smo mi narod koji smo radišan, onda smo jako raznoliko. Prostor nam je raznoliki. Mediteranska smo zemlja, imamo sve. A uz prikladnu monetarnu politiku i malo sreće, doista bi mogli mnogo. Suvremeni život nezamisliv je bez dizala. Znate to i sami kada ste se našli u visokoj zgradi, a upravo u tom trenu je nestalo struje ili se popularno zvani lift pokvario.
Obrtnik Ivica Kovačić ne može naravno utjecati na nestanak struje, no dijelovi za dizala njegova su specijalnost. Neke predmete iz svakodnevice uzimamo zdravo za gotovo, sve dok nam odjednom iz raznih razloga postanu nedostupni. Jedan od njih je i dizalo, bez kojeg bi život u neboderima bio nezamisliv. Kako bi njihova uporaba bila što sigurnija, brinu se proizvodni obrti poput Metalika iz Velike Gorice. Imamo negdje oko 50-ak što firmi, što obrtnika koji se bave servisiranjem i održavanjem dizala. Izrađujemo nove dijelove i vršimo sanaciju onih koji se daju popraviti. Po nečemu se ipak razlikuju od ostalih obrta ove vrste. To je kaljenje kanala na užnicama jer moraju biti kaljeni gdje voze sajle. Trenutno u Hrvatskoj nema nikoga ko to izvodi osim nas. I potrudili smo se da to napravimo vrlo kvalitetno. Izvana kad se dopeljaju, onda dođu k nama na doradu tako da ispadne da smo mogli mi to odraditi kompletno. No, tržište je takvo i moramo to prihvatiti tako kako je. Kao vanjski suradnik u srednjoj strukovnoj školi, Ivica je iz prve ruke vidio koliko je zanimanje za ovakvu vrstu posla u Hrvatskoj u opadanju. Unazad 20 godina nije izašao iz škole ni jedan alatličar. Unazad 15 godina nema glodača. Tokar se tu i tamo neki pojavi, ali uglavnom nisu zainteresirani za ta metalska zanimanja. Također i bravara, strojobravara isto nema. Tako da je to velim problem. Ivica trenutno radi zajedno sa svojim zetom, a nada se kako će obrt ipak ostati obiteljska tradicija. Nadam se da posle mene neće biti kraj ovom obrtu, a imam i 3 unuka. Nadam se da će barem jedan pokazati interes za ovu struku, pa da ova struka opstane i dalje. Ja sam počeo od nule, nešto sam napravio, a nadam se da će njima biti puno lakše u budućnosti. Novi zakon o obrtništvu trebao bi riješiti neke od pravnih zapreka ovome problemu, no potrebno je i mnogo više. Obrtnička komora i udruženje obrtnika se doista trudi približiti djeci sad sve više u zadnje vrijeme da ih uputi kakva su to zanimanja. Međutim, ne znam iz kojeg razloga, jednostavno nema interesa. S obzirom na smjer u kojem ide svjetska ekonomija, vještine poput ovih uskoro bi mogle postati neprocjenjive. Poslovanje suvremenih obrta uvelike se temelji na korištenju prijevoznih sredstava. To se posebno odnosi na one koji se bave isključivo prijevozništvom. Puno vremena, novca i truda treba da bi čovjek stekao neku imovinu, a ta imovina brzo može otići sva u nepovrat. Stoga je Croatia osiguranje naše osiguranje. Kako biste bili sigurni da je vaše prijevozno sredstvo u svakom trenutku sigurno, Croatia osiguranje nudi vam mogućnost ugovaranja automobilskog kaska. Ova vrsta osiguranja vozila omogućuje isplatu naknade materijalne štete, čak i onda kada ste vi skrivili prometnu nezgodu. Isto tako, prijevozno sredstvo je zaštićeno od prevrnuća, vremenskih nepogoda, krađe, pada ili udarca nekog predmeta, te od velikog broja ostalih neželjenih, ali nažalost mogućih rizika. Usmjerite pažnju na uspjeh svog obrta i bezbrižno koristite svoju imovinu, a Croatia osiguranje će se pobrinuti da ona u svakom trenutku bude sigurna. Od polja do stola geslo je to obitelji Ravlić. Od mesa iz vlastitog uzgoja proizvode razne mesne prerađevine, a većina tih proizvoda nalazi se i u ponudi u njihovom restoranu. Vodimo vas u moderni pogon ove osječke obitelji. Početak ove firme započela je moja majka 60-ih godina. Vjerojatno nije znala kakav će biti kraj ove firme, odnosno u kom pravcu će sve to se razvijati. I to je preraslo kasnije u jedan bifejčić, poslije toga u restoran. I cijela obitelj je praktično sudjelovala u cijelom tom razvoju projekta kojeg je ona započela. Zlatko Ravlić danas je na čelu ove moderno mesno-prerađivačke industrije. Nastavak majčinog posla bio je, kaže, logičan slijed događaja. Iz tog restorana
počeo se razvijati jedan mali privatni, da tako kažem, biznis. Počeli smo se baviti u tom restoranu janjetinom i to nas je vezalo vremenom da mi moramo praktično stvarati neku malu klaoničicu gdje bi pripremali, izgotovljavali tu janjetinu. Od te male klaonice nastao je danas suvremeno opremljen pogon u kojeg je uloženo više od milijuna kuna. Moderna linija ima kapacitet klanja od 160 svinja i 35 goveda na sat. Pogon je izgrađen 1994. početak gradnje tog pogona. Praktično i sada još uvijek u fazi gradnje, to je znači punih 18-20 godina. A ne znam ni kada će to prestati, jer praktično non stop neke standarde proširujemo kapacitete proizvodne. Posebno se pazi na ekološki prihvatljive resurse, zbog čega je ugrađen i najmoderniji sustav za pročišćivanje otpadnih voda. Danas je to pogon koji osigurava i mnoga radna mjesta. Negde 90. godina gradnjom te klaonice mi doživljavamo jednu veću ekspanziju, daleko više posla, veći broj ljudi. Ja sam taj posao počeo sa nekih desetak ljudi u klaonici. Danas je to preraslo 2012. godina. Znači, za 20 godina mi smo došli na 250 uposlenika. Mnogi od njih tu su imali i prva iskustva s ovom industrijom, za što je obrt Ravlić dobio i brojna priznanja. Ponosan sam na par nagrada, mislim, koje sam dobio od Hrvatske gospodarske komore kao obrtnik, učitelj. Znači, veliki broj mladih ljudi koji su završavali stručno obrazovanje u strukovnim školama, baš kao mesoprerađivači ili klaoničari ili prodavači mesa, završili su kod nas praktično svoj nauk. Nagrade nisu dobivali samo za svoj pristup poslu, već i za svoje proizvode. Iako napravljeni na moderan način i s posebno osmišljenim vizualnim identitetom, njihovi trajni i polutrajni mesni proizvodi napravljeni su po tradicionalnoj recepturi. Vidim tu neku svoju budućnost sa tim našim autohtonim proizvodima tipa slavonske kobasice, slavonskog kulena, hamburgere suhe slanine, a posebno slavonski kulen koji je postao brend i sigurno će imati mjesta na trpezama Europske unije, mislim, kao delicija koja se može svugdje poslužiti. Većinu priprema za novo tržište već su odradili, a najveća odluka ove obitelji je što u svakom novom izazovu vide i novu priliku za uspjeh. Vole ih djeca i odrasli, izvrstan su izvor vitamina kao i pravo osvježenje. Doznajte zajedno s nama kako nastaju prirodni sokovi. Ima nekoliko stvari koje svaki voćnjak treba imati. To je protugradna mreža koja osim zaštite od tuče isto tako štiti od pretjeranog sunčevog zračenja, sustav za natapanje i prije svega sadnica koja nije prejako bujna. Ovdje imate prilike vidjeti stabla koja nisu previše bujna. Znači, poanta je proizvoditi plodove, a ne drvo. Jabuka stiže u boksovima, iz boks palete se kipa u usipni koš u kojem se nalazi voda. U tom usipnom košu se jabuka ispire i penje se pomoću pužnice gore prema mlinu. Ona se još jedan put pere i ispire na svom putu prema mlinu. U mlinu se melje i ulazi u prešu. U preši se samljeveno voće preša 4 puta i nakon što je isprešano, sok otiče u kantu iz koje se sok transportira kasnije u cisterne. Pripremljeni sok izbačuje se, transportira u pasterizator. Iz pasterizatora se pasterizirani sok prebacuje u rezervoar i iz rezervoara sipamo direktno u ambalažu koju bismo već htjeli, u ovom slučaju staklene boce.
Jeftine i pristupačne modne marke iz inozemstva otežale su posao hrvatskim obrtnicima, no neki od njih svojom tradicijom i kvalitetom dokazali su kako dobar proizvod uvijek nađe svog kupca. Vodimo vas u krački obrt Markulin. Nakon završene krojačke škole 1988. godine, Josip Markulin bez puno razmišljanja otvorio je vlastiti obrt. Taj se pothvat pokazao uspješnim, budući da odjela kroji još i danas. Bazira se na proizvodnji muške i ženske svečane odjeće s visokim kriterijem izrade. Šivamo na isključivo tradicijski način, znači vlastita proizvodnja sa dosta ručnog rada. U vremenima kada su oni koji cijene ručni rad rijetki, teško je opstati na tržištu i boriti se s masovnom proizvodnjom. Ulaskom u Europsku uniju svi se nadamo da će ručni rad daleko biti cjenjeniji, jer u svim europskim zemljama se cijeni ručni rad i ljudi vole nositi recimo ručno sašiveno odijelo po mjeri. Ja vjerujem u obrtništvo jer vidim da su naši ljudi, naši kupci sve više počeli cijeniti taj naš rad i sve manje kupuju to nekakvo uvozne proizvode koji nemaju kvalitetu. Garanciju kvalitete proizvoda daje i 100%-na prirodna tkanina koja izgleda ljepše od umjetnih te je ugodnija za nošenje. Usudio bi se reći da smo posebni upravo zbog kvalitete izrade i kvalitete tkanine iz koje izrađujemo proizvode. Ono što ovaj krojač pod svaku cijenu želi izbjeći je uniformiranost. Radimo manje serije da nam proizvode nisu uniformirani, da svaki kupac ima nešto posebno. A zna se da se zadovoljan kupac daleko čuje. Naša najveća reklama je kad druge osobe vide naše odijelo na našem kupcu. Krojač Markulin njeguje spoj tradicije i prepoznatljive mode, a kvalitetu ručne izrade duguje izučenom zanatskom umijeću. Naši svi zaposlenici i mi, ja i moja supruga, smo krojači po mjeri. Znači, možemo izraditi odijelo i po mjeri, a još lakše nam je izraditi konfekcijsko odijelo. Bilo da tražite odijelo za vjenčanje ili poslovni sastanak, možda vam izgleda komplicirano angažirati krojača i nekoliko puta odlaziti na probe istog odijela. No uzevši u obzir kvalitetu krajnjeg proizvoda, nije teško zaključiti da se itekako isplati. Slijede aktualne vijesti iz svijeta obrtništva. Predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec i potpredsjednik Obrtno-poduzetničke zbornice Slovenije Štefan Grosar potpisali su 14. rujna u Celju pismo namjere o uzajamnom pružanju pogodnosti obrtnicima kroz HOK-ov program Obrtnik i partner te program OZS Mozaik poduzetnih. Potpisom pisma namjere HOK i OZS izražavaju svoj interes i spremnost za stvaranje preduvjeta kako bi se hrvatskim i slovenskim obrtnicima omogućilo dobivanje određenih pogodnosti kod partnera s kojima su komore potpisale ugovor. Ta kartica je nekako multifunkcijska in predstavlja tisto možnost našim članom in tudi članom, vsem članom Hrvaške obrtničke komore, da bojo imeli določene ugodnosti pri vsakodnevnem poslovanju, se pravi pri telefoniji, pri nabavi repromaterialov, pri zavarovanju, pri gorivu in tako naprej. Na 4. sastanku prijevozničke koordinacije udruga i komora održanom u Zagrebu razmotrene su dosadašnje aktivnosti, posebno temeljem ovogodišnjih zahtjeva koordinacije za podizanjem konkurentnosti hrvatskih cestovnih prijevoznika. Jedan od zahtjeva je da se prijevoznicima koji se isključivo bave djelatnošću cestovnog prijevoza osigura povrat dijela trošarina koje su sadržane u cijeni goriva, kao što se to radi u drugim zemljama. Od brojnih drugih zahtjeva izdvajamo i onaj da se hrvatskim cestovnim prijevoznicima omogući status izvoznika radi pristupa povoljnijim kreditima putem Hrvatske banke za obnovu i razvitak.
Kao svojevrsnu krunu dosadašnjeg rada, sekcija cvjećara Hrvatske obrtničke komore će 2013. u suradnji sa Florintom organizirati u Splitu Europsko prvenstvo mladih florista. Svi mladi floristi i cvjećarski entuzijasti pozivaju se da se prijave na natjecanje, koje će kao priprema za prvenstvo 7. listopada biti održano u Lučkom. Da bi se pristupilo natjecanju mladih florista, potrebno je ispuniti prijavnicu koja se nalazi na web stranicama HOK-a, uz uvjet da u listopadu sljedeće godine natjecatelj neće biti stariji od 25 godina. Ceh trgovine HOK-a raspravio je prijedlog zakona o fiskalizaciji u prometu gotovinom, kojeg je sredinom ljeta vlada uputila Saboru na donošenje. Članovi ovog ceha imali su veliki broj prijedloga kako poboljšati ovaj zakon, a dio svojih primjedbi temeljili su na iskustvima koje su u primjeni takvih zakona imale susjedne zemlje. O ovom zakonu, kao i o drugim aktualnim problemima hrvatskih trgovaca, bit će govora na 8. susretu trgovaca HOK-a, koji je najavljen za 5. prosinca. 19. rujna na Zagrebačkom je Velesajmu održana radionica u okviru projekta IROVE. Ova druga bilateralna radionica i susret poduzetnika iz Slovenije i Hrvatske organizirana je u okviru prekogranične suradnje s naglaskom na obnovljive izvore energije. Neke od tema o kojima se raspravljalo su primjena biomase, rezultati poduzetničkog impulsa iz kategorije novih tehnologija, kao i poticajni programi za obnovljive izvore energije. 77. po redu Zlatna igla održat će se 11. listopada u studiju Hrvatske radiotelevizije. Ovu tradicionalnu modnu reviju hrvatskih obrtnika organizira Udruženje obrtnika Grada Zagreba. Prema najnovijim istraživanjima, svaki peti Hrvat posjeduje pametni telefon, putem kojeg organizira svoj život i komunicira s prijateljima, a besplatno surfanje svakako je nešto što će ih privući u lokal. Mi u svome lokalu nudimo usluge Max TV-a i hotspota od Hrvatskog Telekoma. A Max TV ekskluzivno ima velik broj nogometnih događanja, tako i glazbenih i zabavnih. A putem hotspota u našem lokalu gosti mogu besplatno cijelo vrijeme surfati internet. Dok Max TV nudi preko 100 programa, kao i ekskluzivne sportske i zabavne sadržaje, hotspot omogućuje besplatno surfanje na lokacijama diljem Hrvatske. I hrvatski ugostitelji prepoznali su prednosti ove ponude, te već na više od 1000 lokacija imamo instaliranu hotspot uslugu i to diljem Hrvatske. Samo na Max TV-u gledajte najbolji nogomet u Sportski Plus paket i to čak pola godine bez dodatne naknade. Više o ponudi Max TV i hotspot usluga za ugostitelje saznajte na web stranicama Hrvatskog Telekoma. To bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se iduće subote. A sve svoje prijedloge, kritike kao i uspješne poduzetničke i obrtničke priče šaljite na našu mail adresu. Želim vam ugodan ostatak dana.